Izgradili za 6 milijuna eura transfer za Linasiju, zaštitili Čička Poljanu koja je prije imala probleme i ti ljudi su bili ugroženi, to je bilo češće po medijima, a sada isto tako na području općine Orlej i Velike Gorice kod gradonačelnika Ačkara radimo isto tako dvije dionice iz MPO-a za 14 milijuna eura. Evo, radovi su i na onoj desnoj obali rijeke Save, znači općina Orle, Velikogoričko područje, 6 milijuna, 14, 20 milijuna eura, sve MPO. Ovdje 10 milijuna eura. Ovo što smo sve potrošili. Što smo poslali na teren. S jedne strane Save štiti Ačkara, a s druge strane Čička. Tako, i moramo paralelno. Jedni i drugi moraju biti. Moramo paralelno jer... Koliko oni to para uzmu onda oba? Mato je uzeo 56,5 milijuna eura, a kod kolega Ačkara sam za obranu poplave 20 milijuna eura. 14 plus 6 na transu, ali 20 milijuna eura je spreko. Ima aglomeracija. Dobro. Jaki su jedan i drugi. Čestitamo. Evo, drago mi je da smo danas u Rugvici, zajedno sa načelnikom općine Rugvica, gospodinom Čičkom. S nama je i glavni direktor Hrvatskih voda, gospodin Đuroković sa suradnicima. I upravo smo imali prezentaciju projekta jačanja izgradnje nasipa ovdje na Savi, sa lijeve i sa desne obale. Vrijedan projekt sa strane Rugvice, 10 milijuna eura. A s druge strane, prema Orle i Velikoj Gorici, 14 milijuna eura. To je samo dio velikih investicija u vodno-komunalno gospodarstvo, zaštitu od poplava, aglomeracije, bolju dostupnost vode i naravno odvodnju u našim mandatima od 2016. do 2024. gdje je ukupno uloženo 4,4 milijarde eura koji su unaprijedili cijeli sustav vodnog komunalnog gospodarstva i naravno zaštite od poplava. Moje čestitke gospodinu Đurokoviću, a isto tako povećana sigurnost u vremenima poplava i za stanovnike Rugvice i za stanovnike Velike Gorice.